Brza tortica sa ukusom jagode, keksa i čokolade sastojci potrebno je 500 g keksa, 3 češe ređeg jogurta, 500 g šlag kreme, 100 g čokolade, 1 mala teglica čema od jagode, 1 le 2 pudinga sa ukusom jagode, 2 kašike bustina, 4 kašike fruktoze priprema, najpre od litre mleka odvojiti jednu šolju, a ostatak staviti da se kuva. U odvojeno mleko pomešati puding, fruktozu i gustin pa kada mleko počne da ključa zakuvati puding. Kada se zgusti skloniti i ohladiti. Kada se ohladi dovoljno da može u frižajder ili zamrzivač, staviti da ubrzate proces. Dok se to hladi umutiti šlag kremu sa vodom i nju staviti u frižajder. Keks u većoj posudi izlomiti na komadiće pa preliti jogurtom i izmešati da keks lepo upije. Dodati mu dva kašike umućenog šlaga i izmešati pa formirati koru od keksa, lepo utapkati. Hladan puding umutiti lepo mikserom i dodati mu dva kašike šlaga. Preko kore premazati čem od jagoda, zatim staviti fil od pudinga. Šlag podeliti na pola pa u jednoj polovini dodati narendanu čokoladu i staviti taj deo preko roze fila, a zatim ostalim šlagom premazati strane i ostatak staviti preko šlaga sa čokoladom. Dobro ohladiti u frižajder pa rezati i poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.